Novo izgrađena javna rasvjeta u ulici Srpskih rudara u naselju Lauš puštena je u rad, na zadovoljstvo mnogobrojnih mještana ove mjesne zajednice. Banjalučki gradonačelnik koji je pustio rasvjetu u rad rekao nam je kako je građevinska sezona u ovoj godini započela. U Odjeljenju za komunalne poslove ističu da je investicija na Laušu koštala oko 50.000 konvertibilnih maraka. Ja kažem da je već počela građevinska sezona, vrijeme nam je omogućilo da se rade određeni komunalni radovi infrastrukturni već na širem području grada. Prošle sedmice smo u Prijakovcima bili i započeta je javna rasvjeta na nešto kraće od kilometra dužine, a također i na području Pervana jedna trafostanica pušena. Danas smo ovdje na području ove ulice oko 1,6 km dužine javne rasvjete. Nastavlja se također rad kad je riječ o javnoj rasvjeti niskonaponskoj mreži u nekoliko podkozarskih sela, Podkozarja, Barlovaca, Piskavice. Tako da zajedno sa našim partnerima, u ovom slučaju Elektrokrajinom, radimo na onome što smo planirali ove godine. Na ovom području Lauša također je započeto i u Kosovskoj ulici kad je riječ o vodovod, odnosno kanalizacionoj mreži. Radi se oko 1650 metara dužine, 50 uličnih svjetiljki. Ono što možemo da najavimo u ovoj godini jeste da ćemo raditi dio Žitomisličke, kad govorimo o ovom dijelu grada. To je znači postavljanje ulične rasvjete, odnosno svjetiljnih mjesta na dijelu Žitomisličke. Radimo trenutno Kosovsku ulicu što se tiče vodovoda i također smo planirali jedan dio Franca Šuberta, da odradimo jedan krak Franca Šuberta. Mještani Lauša zadovoljstvo nisu krili, jer je konačno taj dio naselja dobio rasvjetu. Gurali smo koliko smo mogli, pa je došlo do zele onog Antonča. Prošle godine nije bilo para, popolno izvukle i ovo je odrađeno od investicijalnih sredstava, znači kroz elektrokrane. Zahvaljujući Boga mi ličnim vezama. Kad grad nije imao para, onda smo stisli malo elektroprivredu da podari investicionu plaću, da podari u Visinsku zonu jedno izraslo naselje, puno djece, puno stanovnika, građani sa objektima legalno izraženim plaćanjem, što ne bi dobili, što kažete, rasvetu. Ispred mjesne zajednice Lauš posebno se zahvaljuje odborniku u Skupštini grada Banja Luka Momčilu Antoniću. Kako kažu da nije bilo njegovog zalaganja, vjerovatno bi još čekali na rasvjetu na ovom dijelu Lauša.